Put oslobođenja, put povjerenja. Problem u Bosni i Hercegovini nije nestao premještanje migranata iz parka kod sarajevske vijećnice. Samo je, čini se, manje vidljiv. Migranti su i dalje na sarajevskim ulicama, željezničkoj stanici i na području opštine Iliđa. Situacija ništa bolja nije ni u Bihaću i u Velikoj Kladuši. Volonteri i službe koje brinu o njima pozivaju vlasti da problem riješe sistemski. Migranata možda nema u parku kod vijećnice, ali par kilometara dalje na željezničkoj stanici druga situacija. Onima koji nisu ni otišli ili su se svojevoljno vratili iz centra za privremeni smještaj, nedostaje sve. Hrana, voda, mjesto za spavanje, kupatilo. Na željezničkoj stanici trenutno je 40 migranata i dalje pristižu. Kažu kako spavaju u ruševinama širom grada, hranu i vodu im donose volonteri. Danas nisu željeli da im snimamo lica jer kažu odavno su izgubili povjerenje. Povjerenja nema ni Hakil. Strah ga je, kaže, putuje sam. Stigao je iz Pakistana. Ovdje sam već sedmicu dana. Moj cilj je Njemačka, ali sve je jako teško. Vjerujem da ću uspjeti, jako je teško. I dok Hakil želi otići u zemlje Evropske unije, njegov sunarodnjak Paša Khan danas je u službi za poslove sa strancima popunjavao obrazac za traženje azila. Došao sam do Irana, odatle putovao u Tursku, iz Turske sam potom stigao u Bugarsku, odatle stigao u Srbiju, tu sam boravio godinu dana, sada sam u Bosni. Bosna je dobra. Crveni križ Federacije, dobar dan. Crveni križ nosioci aktivnosti u Bihaću i Salakovcu. Do nedjelje imaju zaliha za hranjenje izbjeglica. Svakako da Crveni križ nikada nije i niti će ostaviti ove ljude na cjedilu, tako da će nastaviti do onog 15. dogovorenog dana iz vlastitih prihoda obezbijediti hranu. Narednih 15 dana dogovoreno je da Internacionalna organizacija za migracije preuzme taj dio. A u Bihaću je i mobilni tim IOM-a, Međunarodne organizacije za migracije. Čine sve kako bi poboljšali uvjete u kojima se migranti nalaze. Smještaj je jedno od prioritetnih pitanja za migrante kako bi poboljšali njihov trenutni status. Procjenjujemo da je u Bosni i Hercegovini između 2 i 2.500 migranata. Ljudi se moraju skloniti sa ulice, ne samo zbog migranata, već i lokalnog stanovništva. Odluka o smještaju migranata u Salakovac je dobar znak. Provedba mora biti brža. 1. juna zakazan je novi sastanak na državnom nivou koji će uključivati sve službe koje učestvuju u radu sa migrantima. Očekuje se sistemsko rješavanje problema jer je očigledno da centar Salakovac ne može biti dugoročno rješenje jer se i dalje bilježi priliv migranata. U prilog informaciji da su granice Bosne i Hercegovine propusne i pogodne za prelazak na područje Evropske unije govori i ovaj snimak. Kolege, evo upravo su ispred vas, sa lijeve i sa desne strane, imaju dosta više nego što smo u početku mogli vidjeti.